Gospodine ambasadore, vi ste Sarajlija. Rođeni ste u Splitu, ali jeste Sarajlija. Sarajlija. Vi večeras osjećate, predstavljate Srbiju. Kako se vi večeras osjećate ovdje na 20. godišnicu prijema Bosne i Hercegovine u Ujedinjene narode? Osjećam se radosno, osjećam se među svojima. Sve su to nekad bile Republike Jugoslavije, čiji sam ja diplomata bio niz godina. Prema tome, za mene su svi isti, isto dragi. Ja još uvijek, dok živim, shvatat ću taj prostor kao neki zajednički. Naravno, dobro je da su to sada države koje su primljene u Ujedinjene nacije sa svojim politikama, sa svojim ciljevima, ali ono što je najvažnije je da živimo na tom prostoru koji je nekad bio jugoslovenski prostor kao prijatelji i da budemo svi zajedno faktori stabilnosti na Balkanu. Kao Bosanac, kako osjećate, kako vidite budućnost Bosne za recimo sljedećih 20 godina? 20 godina je jedan jako dug period, tako da se ne bih usuđivao dati bilo kakvu prognozu za 20 godina. Ja sam uveren, ukoliko ne bude nekih nepremostivih ekonomskih problema u svijetu, pa shodno tome i u Bosni i Hercegovini, da će situacija sasvim sigurno biti bolja nego danas. Kao prvo, svi oni koji su izazvali sukob više neće biti u aktivnim političkim pozicijama, sve strasti će se smiriti, napokon mislim da će doći vrijeme da svi živimo kao što smo živjeli prije konflikta. Ambasadore, hvala vam najljepše. Nema na čemu.